Austrijski car i hrvatsko-ugarski kralj Franjo Josip prihvatio je prijedlog bana Josipa Jelačića i u studenom 1849. imenovao Josipa Jurija Strossmayera za biskupa Đakovačko-bosanskog i Srijemskog. Kad je imenovanje potvrdio i papa, mladi se biskup u rujnu 1850. uputio iz Beča brodom prema rodnome Osijeku, gdje su ga oduševljeno dočekali njegovi sugrađani. Doček sina svoga grada ovjekovječen je na slici koju je autor Tresi poklonio Strossmayeru na vječnu uspomenu, a i danas se čuva u Đakovačkoj biskupiji. S velikom pratnjom slavljenik se uputio prema Đakovu, sjedištu biskupije. Za tu je prigodu maleni slavonski grad bio okićen i cijelu noć osvjetljen, jer su vjernici neprestano pristizali kako bi 29. rujna, na dan Svetog Mihovila, nazočili biskupovu usoličenju. U govoru koji je tom prigodom održao, Strossmayer je istaknuo važnost domoljublja i narodnog govora, pozvao je na vjersku i nacionalnu snošljivost. Sve za vjeru i za domovinu, napisao je u svom programu, kojemu je ostao vjeran cijeli život. Kao biskup, Josip Juraj Strossmayer naslijedio je bogata imanja Đakovačke biskupije, koje je iskoristio za goleme mecenatske priloge i darove. Pomogao je uspostavi Zagrebačkog sveučilišta i Hrvatske akademije, koje je darovao zbirku slika starih majstora. Uz ostalo, izdašno je pomagao rad hrvatskih škola, knjižnica i čitaonica, te tiskanje kulturnih i znanstvenih dijela. I velebna katedrala u Đakovu njegovo je dijelo. Strossmayer je bio i politički angažiran. Opirao se germanizaciji i mađarizaciji, te zauzimao za suverenost Hrvatske. U znak zahvalnosti, velikom domoljubu i meceni, danas mnoge ulice, trgovi i institucije nose ime Josipa Jurija Strossmayera.